Ponovno problemi u Solinskoj ulici, kao da poplava nije bila dovoljna. Novi šok za stanare. Gradski upravni odjel odbio njihov prijedlog za poništenjem građevinske dozvole. Stanari na rubu očaja. Gradonačelnik je odavao dojam jednog ozbiljnog i pametnog čovjeka. E sad ne znam koga savjetuje. Ja vas molim da o tome dobro promisle što rade. Za ulicu Kardinala Stepinca u rekordnom roku izdana uporabna dozvola, dok se za lift i pothodnik na Ilinoj glavici i dalje čeka. Zašto se ista dozvola izdaje za jedan, a za drugi projekt ne? Istražili smo tko će s kime na izbore na lokalnoj razini. Dustra bi mogla samostalno, no nije isključena mogućnost koalicije. U SDP-u se još oporavljaju od velikog poraza na parlamentarnim izborima. Hoće li HNS podržati Andra Vlahušića? Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, pratite Tjednik. Nema mira u Solinskoj ulici, koja je već mjesecima u fokusu javnosti zbog spornih građevinskih radova. Nakon što je dijelu stanara voda zbog ogromnih kiša utorak oštetila kuću, novi šok. I to iz upravnog odjela grada za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje. Stanarima su odbili prijedlog za poništenjem građevinske dozvole. Po ko zna koji put javljamo se iz Solinske ulice. Kao da nedavne poplave nisu bile dovoljne, najnovije informacije koje su upravo pristigle da je grad Dubrovnik odbio rješenje o ništavnosti građevinske dozvole. Veliko nevrijeme početkom tjedna uništilo je jednu od kuća stanara Solinske ulice. Materijalna šteta velika. Viktorija Ogresta je još uvijek potresena kao i ostatak obitelji. Dom koji su nedavno renovirali je uništen te pokušavaju spasiti barem dio uništene imovine, a po pitanju nadoknade štete nisu optimistični. Ušteđevinu sitnu koju smo uspjeli uštediti za neke crne dane kakvi nas čekaju, ćemo morati sebi od usta dignut da bi podmirili štetu da nam ponovo ne poplavi kuća. Zanimalo nas je je li im se obratio investitor ili itko iz gradske uprave. Zar stvarno mislite da jes? Znači ni A ni B od nikoga. Za vrijeme našeg snimanja pristiže još jedan udarac za stanare. Upravni odjel odbija prijedlog o ništavnosti građevinske dozvole. Katarini Ogrest je taraca propala 10 cm, a pitanje je kad će se urušiti. Kazala je kako ne razumije da je građevinska inspekcija mogla kazati kako je sve odrađeno po dozvolama kad se golim okom vidi da sidra uopće nisu postavljena ispravno. Prisjetila se nedavnog razgovora s gradonačelnikom. I on je meni rekao da su oni tužili investitora. S tim da mi nemamo što tuži investitora, mi možemo samo tuži njih jer su mi oni dali dozvolu. Ali me zanima zašto oni i ko njega to savjetuje i kakva je to država, grad, ne znam ko, ko u isto vrijeme tuži investitora za sidrenje u svoje, a u naše može sidriti. Ogresta očajna zbog situacije. A gradonačelnik je odavao dojam jednog ozbiljnog i pametnog čovjeka. E sad ne znam koga savjetuje. Ja vas molim da o tome dobro promisle što rade. Jer će ovdje će se neko ubiti. Neko će nastradati ovdje. Prvo ovdje na ovoj taraci gdje sad stojimo. Jer niko ne zna da je dolje rupa. Nikola Ogresta, čija je kuća poplavljena, također šokiran rješenjem upravnog odjela. Katastrofa od države, od gradonačelnika kojega sam smatrao da je pošten čovjek, ali vidim da tamo nema niko pošten. To je katastrofa. Nama niko ne pomaže. Mislim, mi se moramo boriti, mi ćemo se boriti. Fizički ćemo ispriječiti. Neće niko ući više 15.9. A gradonačelnik bi trebao da se pojavi ovdje. U rješenju također stoji kako oštećenje tuđih stvari i mogući nastanak tjelesnih ozljeda nije posebno razmatran jer spada u nadležnosti drugih javnopravnih tijela, sudova. Stanje u Solinskoj ulici nastavljamo i dalje pratiti. Državno odvjetništvo konačno je podiglo optužnicu protiv 5 osoba i Hrvatske elektroprivrede u slučaju požara u hidroelektrani Dubrovnik u Platu. Nakon više od 1,5 dana od tragedije u kojoj su smrtno stradala 3 zaposlenih u pogonu, napokon se nešto pomaknulo s mjesta. 5 muškaraca i pravna osoba, točni društvo Hrvatska elektroprivreda, terete se za kaznena djela protiv opće sigurnosti i protiv njih je podignuta optužnica pred Županijskim sudom u Dubrovniku, poručuju iz Županijskog državnog odvjetništva točno mjesec dana nakon zatvaranja istrage. Tek je to početak raspleta tragedije koja se 10. siječnja 2019. dogodila u hidroelektrani Dubrovnik u Platu, a u kojoj su živote izgubili Mato Maškarić, Ivica Zvrko i Davor Poznijak. Thank you.
Prvog, drugog i trećeg okrivljenog se tereti kako su kao odgovorne osobe jednog trgovačkog društva tijekom druge polovice 2016. i do 29. prosinca 2017. u Dubrovniku i Zagrebu u izvođenju radova obnove, to jest rekonstrukcije pogona trgovačkog društva, postupali protivno odredbama članka 106 stavak 1 i članka 131 stavak 1 Zakona o gradnji o obvezama investitora za ishođenje građevinske dozvole i u tom postupku mogućnosti javnopravnih tijela za ocjenu uvjeta i mjera i iz područja zaštite od požara te prijavi radova, pristajući tako da bez institucionalnog nadzora rekonstrukcije pogona nastanu propusti. Četvrti okrivljeni i peti okrivljeni kao voditelj radova, odnosno inženjer gradilišta, postupali su protivno odredbi članka 53 Zakona o gradnji i odredbama propisa o protupožarnoj zaštiti sadržanih u Zakonu o zaštiti od požara, Pravilniku o temeljnim zahtjevima za zaštitu od požara, elektroenergetskih postrojenja i uređaja i Pravilnika o otpornosti na požar i drugim zahtjevima koje građevine moraju zadovoljiti u slučaju požara. Zbog propusta koji su se dogodili nepravilnim postupanjima prilikom sanacija, DORH navodi kako je neadekvatni materijal na stropovima unutar pogona omogućio brzo širenje požara. Trojica zaposlenika su poginula, sedmorica su doživjela akutne reakcije na stres, a u hidroelektrani je nastala šteta u iznosu od 90 milijuna kuna. No ističu iz DORH-a, svi okrivljenici brane se sa slobode. Epilog slučaja tako je tek započeo, no mali je ovo korak prema pravdi koji zaslužuju svi djelatnici hidroelektrane u Platu, koja je sanirana i nakon tragičnog požara. Doduše, prvo je saniran agregat B koji je u pogon pušten 28. veljače. Uplat je tad stigao šef HEP proizvodnje Robert Krklec, koji je na tu dužnost stupio u svibnju 2019. Točnije nakon požara i nakon privođenja dotadašnjeg čelnika proizvodnje Željka Starmana. Upravo u vrijeme puštanja agregata B u funkciju, tjednik Nacional izašao je s informacijom kako je sanacija nakon požara rađena netransparentno, bez javnih natječaja i po nevjerojatno visokim cijenama. Krkleca smo pitali je li to istina. Znači, kažem da smo radili sve po zakonu o javnoj nabavi, sve smo radili sa ciljem da posao napravimo kvalitetno, da posao napravimo u najkraćem roku i da uđemo u pogon, odnosno da elektrana radi za ono što je namijenjena. Koliko je koštala sanacija onda? Još uvijek vam nećemo brojke, rećemo ih kada bude gotova i sanacija drugog agregata, tako za sva ostala pitanja, evo vas onda molim da se javite našem PR-u. Sanacija je u potpunosti gotova, što su nam iz HEP-a i potvrdili, agregata stavljen je u funkciju krajem ožujka. No usprkos svemu tome, iz Hrvatske elektroprivrede odbijaju dati odgovore na pitanja o njoj. Zanimalo nas je koliko je koštala sanacija i koje su tvrtke na njoj radile, no 15 dana poslije odgovore nismo dobili. Poslali smo i podsjetnik na upit, no ništa. Žalosno, ali to ne treba čuditi obzirom na priopćenje DORH-a i činjenicu da se igralo sa životima, doslovno, i da se osnovni postulati zaštite od požara u hidroelektrani nisu poštivali. Uništene su obitelji, tri mlada života su izgubljena. Ovaj slučaj zaslužuje pravu istinu. Podizanje optužnice korak je prema njoj, ali tek mali. A do lokalnih izbora ostalo je manje od godinu dana, no čini se kako je politička scena na godišnjem odmoru. Izuzetak su pokoj Facebook status ili komentar na aktualnu temu, no konkretni politički potezi izostali su i ovog ljeta, iako bi svi koji traže povjerenje građana već trebali biti u niskom startu. Već danima se mogu čuti zanimljive izborne kombinacije, no službenih potvrda još uvijek nema. Nakon parlamentarnih izbora političke stranke posustale su s konferencijama za medije kao i s bilo kakvim aktivnostima, no ako suditi prema riječima pojedinih članova lokalnih stranaka, sve što rade ovih dana rade potiho kako bi na jesen bili spremni za sve što podrazumijeva predizbornu utrku. Pa mogu još da radimo interno, do sada su bili nekakvi prethodni izbori i nacionalni gdje naravno nismo htjeli ulaziti njima u sam jeter, ali ono na čemu se stalno baziramo je sport i turizam. Dustra bi i na ove izbore mogla samostalno, no nije isključena i mogućnost koalicije. Pred izbore razgovarati s našim sadašnjim partnerima s kojima imamo vrlo korektan odnos, to trebamo priznati, ali niti je Željko Raguž Dustra, niti je Mato Franković HDZ, postoje ljudi unutar stranke, predsjedništvo, glavni odbor koji će donijeti konačnu odluku. SDP se još oporavlja od parlamentarnih izbora, u tijeku su analiza, treba reći kako ih očekuju unutar stranački izbori.
Pripreme za lokalne izbore su u tijeku, a namjeravaju u budućem razdoblju biti puno prisutniji u javnosti. Morat ćemo pojačati tu aktivnost izlaženja sa konkretnim dokazima, konkretnim stvarima i konkretnom problematikom, jer trenutno stvarno u gradu je previše problema i oko devastacije prostora i oko prijevoza, i kako što sad vidimo i oko turizma. Neslužbeno doznajemo kako bi SDP na izbore mogao u kombinaciji s Marom Kristićem i Denisom Pavelom, no potvrdu te informacije nismo dobili. Pa apsolutno je da pregovaram sa svim relevantnim strankama u gradu Dubrovniku, međutim to je na šefu stranke da objavi s kim ćemo i kada i ukoliko ćemo izaći na lokalne izbore. A iako ne organiziraju konferencije za medije, članovi HNS-a aktivni su na društvenim mrežama, često upućuju kritike, no s obzirom na popularnost stranke i loše rezultate na prethodnim izborima, pitanje je je li to dovoljno? Aktivni jesmo, uglavnom kad im neki problem koji je najlakše komunicirati, upravo je to, jer vidim da se nekad zna dogoditi kad pokaže, ukaže neki problem da se možda riješi. Sastanci su redovni, svaka srijeda HNS održava sastanke, nekad i sa možda s novim članovima, nekim ljudima koji ne žele ući u stranku, ali imaju neku ideju, koji nam se javljaju. Razgovori idu u smjeru tema oko kojih će graditi kampanju, ističe Obradović, a u izbornim kombinacijama kaže sljedeće. Pa i mi imamo uži klub ljudi koji su stalno HNS-u, koji najviše rade. Predsjedništvo će odlučiti, vidit ćemo što je najbolje, što će biti najbolje za grad, jer vidimo danas da ovi koji su na vlasti zadnje 3,5 godine nisu napravili ništa. Koalicija s HDZ-om Dubrovnik ne dolazi u obzir, sve dok sam ja i ova ekipa na čelu HNS-a neće biti koalicija s HDZ-om, to javno tvrdim i tako će biti. Neslužbeno doznajemo kako bi HNS mogao podržati bivšeg gradonačelnika Andra Vlahušića koji će na izbore kao nezavisni kandidat, a u toj bi se kombinaciji navodno mogao naći i Roko Tolić. Nastavljamo pratiti priču vezanu za odugovlačenje s izborom novog direktora Zračne luke Dubrovnik. S obzirom kako su županija i općina Konavle jedni od suvlasnika Zračne luke, situaciju su komentirali Božo Lasić te župan Nikola Dobroslavić, koji otvoreno priznaje kako se do sada već trebala odabrati čelna osoba Zračne luke. U siječnju ove godine raspisan je natječaj za direktora Zračne luke Dubrovnik, točnije člana uprave. Neki od uvjeta su sljedeći. Završen najmanje diplomski sveučilišni studij ili specijalistički diplomski stručni studij pravne, ekonomske, prometne ili tehničke struke. Najmanje 10 godina radnog iskustva na poslovima koji zahtijevaju odgovarajući stupanj stručne spreme, od kojih je najmanje 5 godina radnog iskustva na rukovodećim položajima. Najmanje 5 godina radnog iskustva u zrakoplovnoj djelatnosti. Radno iskustvo, organiziranju rada i vođenju poslova. Budući direktor trebao bi i poznavati engleski jezik, posjedovati potvrdu o nekažnjavanju, a ne bi smio biti u sukobu interesa. Nekoliko kandidata javilo se na natječaj, službenu brojku nemamo jer je Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture odbija dati prije sastanka povjerenstva koje je odlučio o natječaju, no u javnom je prostoru više kandidata jasno istaknulo svoju kandidaturu. Među njima su i dva bivša direktora koja i dalje rade u istoj djelatnosti, stoga lako pretpostaviti kako s kriterijima nemaju poteškoća. Stoga se postavlja pitanje zašto do sada nitko nije izabran za čelo Dubrovačke zračne luke. Kako neslužbeno doznajemo, natječaj bi se mogao ponovno poništiti. Bio bi to već drugi put da se takvo što događa. U međuvremenu se Franu Luetiću 6. put zaredom produžio mandat za 6 mjeseci. Župan kao predstavnik 20%-tnog suvlasnika Zračne luke u tome ne vidi problem. Mi se slažemo s takvom odlukom, budući da je to odluka većinskog vlasnika Zračne luke Dubrovnik. Pratit ćemo što će se događati sa natječajem, vidit ćemo što vlada tu planira i kako se u tome postavlja. S obzirom na to da Zračnu luku u ovim trenucima koje je izazovna za cijelu avioindustriju vodi direktor kojemu za najviše 6 mjeseci ističe još jedan mandat, postavlja se pitanje je li to loše za Zračnu luku jer su u tijeku pregovori i planiranje za razdoblje i nakon tih 6 mjeseci. Župan ipak priznaje kako bi bilo bolje da je direktor do sad već izabran. Gospodin Luetić je dobar direktor Zračne luke, međutim on, koliko sam ja upoznat, ne želi se natjecati za novi mandat, on je pristao samo na ta određena produženja. Naravno da bi bilo bolje da imamo već ravnatelja, međutim evo, vidit ćemo kako će se postaviti vlada koja ima odlučujuću riječ. Općina Konavle 15% nije suvlasnik Zračne luke Dubrovnik. Načelnik Božo Lasić smatra kako je s Luetićem na čelu situacija stabilna, a iznio je i zanimljivu tezu kako bi se uvjeti natječaja možda trebali promijeniti.
kažem, uvjetno uvjete ublažiti, ne na račun stručnosti, znanja, nečega drugoga, ali ipak da se ublaže do neke. Ako je to možda nekakav problem i prepreka. Mogu se naći vrsni menadžeri koji ne trebaju, ne znam sve koliko, koji rade 5 godina u zračnoj luci, može biti neko, na nekom rukovodećem mjestu koji je vrstan stručnjak, kada dođe voditi, biti nekakav dobar menadžer u zračnu luku. Ja do danas moram reći da i ne znam ko se sve javio na natječaj. Iz grada Dubrovnika, koji ima 10% vlasništvo zračne luke Dubrovnik, nitko nije htio komentirati činjenicu kako se 2,5 godine traži novi direktor. Nastavljaju se kritike na račun turističke zajednice grada Dubrovnika, ali i gradonačelnika Mata Frankovića, njegove zamjenice Jelke Tepšić te resornog pročelnika Marka Miljanića. Turistički rezultati su loši i netko za to mora odgovarati. To smatra i bivši gradonačelnik Andro Vlahušić, a u kritikama prema nadležnima nije usamljen. Oporba pak poziva direktoricu na ostavku. Bivši dubrovački gradonačelnik Andro Vlahušić na svome Facebook profilu napisao kako su turističke brojke za Dubrovnik poražavajuće, čak i u usporedbi sa županijom. Mi smo u prvih 7 mjeseci ostvarili 14% ukupnog broja noćenja, a kad znamo da su cijene makar za trećinu niže nego lani, smo negdje oko 9 do 10% ukupnog prihoda. I to ne bi bio nikakav problem da drugi nisu znatno bolji od nas. A bolji su rezultati na razini i države i županije, ističe Vlahušić, te dodaje kako se s proračunom kakav Dubrovnik ima moglo učiniti puno više. Netko kaže mora snositi odgovornost. Pa mislim, najodgovornija osoba koja je na čelu turističkog vijeća i grada, zove se gradonačelnik. Znači, to su otprilike isti ljudi koji sam ja vodio sa time. Ne vjerujem da je Mato zabranio 100 ljudi da nešto naprave. Mi kad gledamo u javnosti, sada izgleda je naša i turistička zajednica i upravni odjel za turizam otišao na kolektivni godišnji odmor, jer se apsolutno ništa ne događa. Vlahušić predlaže da se potencijalnim posjetiteljima ponudi primjerice besplatan test na koronavirus, a da se lazareti promoviraju kao prva karantena. Na pitanje koliko su intervjui gradonačelnika za strane medije doprinijeli promociji Dubrovnika, Vlahušić odgovara. U gradu Dubrovniku postoji 11 ljudi koji rade u PR-u i marketingu. 11 ljudi, više ih radi u PR-u grada Dubrovnika, uglavnom sa fakultetski obrazovanih, nego što ih radi i u uredu vlade i u uredu predsjednika Republike. Od njih 11 nismo čuli ništa. Dođu novinari u grad Dubrovnik i traže intervju da pitaju zašto je kod vas stanje tako loše. I kad čovjek, jednostavno, impakt toga, rezultat toga su ovi rezultati. A s navodima bivšeg gradonačelnika slaže se i dugogodišnji turistički djelatnik Tonči Skverce, koji se svojevremeno natjecao za mjesto na čelu turističke zajednice. To zapravo pokazuje koliko se nije radilo, odnosno koliko se slabo radilo, koliko je bilo nekoordiniranosti, koliko je bilo loše krizno komuniciranja. Riječ je o jednom lancu koji je zapravo napravio dosta grešaka u hodu i to se sad zapravo rezultira na ovakav način. Skverca kaže kako su se aktivnosti trebalo usmjeriti prema tržištima sa kojih bi u Dubrovnik stigli takozvani kvalitetni gosti, a u kojima su uredi Hrvatske turističke zajednice već prisutni. Sa ruskog tržišta, znači to je tržište koje ima 145 milijuna stanovnika, nema niti jedna rotacija, niti jednog zrakoplova tijekom 7. i 8. mjeseca prema Dubrovniku. Iako se zna da Moskva, u Moskvi zapravo postoji predstavništvo Hrvatske turističke zajednice koja zapravo služi upravo u tu svrhu da bude logistika, odnosno bude jedan od alata temeljem kojih se dogovara zapravo sa poslovnim partnerima u zemljama u kojima se ta predstavništva zapravo i nalaze. Gradski vijećnik Miho Obradović danas je objavio fotografiju naplatnih kućica, scenom koju je zatekao iskreno se razočarao, kaže za DUTV. Vratio sam se s puta, izgleda da ovaj put vrijedi ono što južnije, to tužnije. Oko Zadra je gužva, jedva se ulazi u Zadar, Šibenik, Split također, prema Dubrovniku, jedva 10 auta, par Njemaca, par Poljaka. Ponavljam ono što cijeli grad zna, ponavljamo što svi pričaju, da turistička zajednica zapravo ne postoji. Da i tamo imamo neki par ljudi u direktoricu koju nitko niti vidi niti čuje, tako da nadamo se da je stvarno vrijeme da se u gradu nešto promijeni, da se neko drugi imenuje. Zbog ovih prozivki tražili smo reakcije gradonačelnika Mata Frankovića, no nije htio komentirati kritike na svoj i na račun suradnika, no na društvenim mrežama objavio fotografiju posjetitelja na zidinama, uz opis krenulo je brojka na brojaču je dosegla 6000 posjetitelja. No postavlja se pitanje, ako je tako siguran uspjeh, zašto to isto nije htio reći pred našim kamerama? Izjavu nije htjela dati niti direktorica turističke zajednice grada Dubrovnika Ana Hrnić. Projekt koji je aktualna gradska uprava više puta najavljivala i na tome je zapravo i stalo je onaj garaže u poslovnom centru Dubrovnika. Oko projekta, kako su nas izvijestili Sanitata, ima novosti. Jedna od bitnih je i povećanje broja planiranih mjesta unutar garaže.
Promet u mirovanju svakako je jedan od gorućih problema grada Dubrovnika, a tu problematiku ovdje u takozvanoj poslovnoj zoni grada Dubrovnika iz gradske uprave najavljivali su riješiti gradnjom jedne garaže ispod ulice doktora Ante Starčevića. Što je s tim projektom, onda smo ih odlučili i pitati. Jer, podsjetimo, gradonačelnik ga je najavljivao još početkom prošle godine. Vjerujem da bi negdje u rujnom mjesecu, ako sve bude u redu, mogli dobiti i konačno izrađen glavni projekt, predati ga na ishodovane građevinske dozvole, a onda negdje krajem godine, ako Bog da, i započeti sa gradnjom. Godinu dana kasnije radovi nisu počeli, a iz gradske uprave poručili su sljedeće. Očekujemo kroz nekoliko mjeseci da će biti i dozvola i da će se možda negdje iduće godine krenuti s izgradnjom. Danas su nas uputili na direktora sanitata koji je izvijestio o tijeku projekta. Uglavnom projekt ne kasni, u tijeku je usklađivanje projekta sa posljednim uvjetima dobivenih upravnih odjela te postupom izvlaštenja pristupne ceste, znači za to taj isti objekt. Iz razloga kvalitetnog prometnog rješenja i radijusa zakrivljenosti prometa korigirano ide na rješenje te bi se novim rješenjem trebalo dobiti čak 51 parkirno mjesto više, odnosno ukupno 455 mjesta. Tako da glavni projekt očekujemo da bi trebao biti početkom listopada gotov, glavnom uz te sve isklađenje, tako da se možemo pristupiti dobivanju građevinske dozvole. Inače, ovim projektom iz gradske uprave pohvalili su se i prilikom konferencije za medije povodom 3 godine mandata. Valjda ćemo i dočekati da se pohvale njegovom realizacijom. Prije 2 godine grad Dubrovnik i Vodovod započeli su izvođenje projekta cjelovite sanacije kanala mješovite odvodnje u povijesnoj jezgri grada. Tada je najavljeno kako velikih poplava više neće biti. 2 godine nakon, točnije prije nekoliko dana, uslijed velikog nevremena Stradun ponovno pod vodom, a uslijed ogromne količine kiše poplavile su i brojne ulice. Zašto je rečeno jedno, a 2 godine nakon svjedočimo sasvim drugoj priči? Objašnjenje smo tražili kod direktora vodovoda. Iako su se iz vodovoda i gradske uprave često hvalili kako se radi na čišćenju kanalizacijske mreže u staroj gradskoj jezgri, izgleda kako to nije spriječilo slike poput ovih. Obratili su nam se stanovnici povijesne jezgre kojima je već dosta poplava i to nakon svake veće kiše. Odgovore smo potražili kod predsjednika uprave vodovoda. Na pitanje kad će se ovaj problem konačno riješiti, odgovorio je kako je dio očišćen. To je sastavni dio aglomeracije Dubrovnik koji će se financirati dakle sredstvima Europske unije. Tek kada Stradun u cijelom profilu bude očišćen, mi ćemo moći reći da smo kompletno, ajmo reći, riješili problem. Često se krivnja za začepljenje znala svaljivati na ugostiteljske objekte, pa nas je zanimalo do kojeg je sad začepljenja došlo s obzirom kako većina objekata ni ne radi. Mi prošle godine su objekti radili, nažalost inicijativa vodovoda koja postoji unazad 3 godine da se ugrade i ti mastolovci i da se i na taj način olakša ono što se reče disanje i protočnost samoga kanala, do danas nije realizirana. Ja se nadam da će do iduće turističke sezone koja bi trebala biti normalno ono što rečemo da će taj biti problem riješen. Svoj komentar nam je dao i dugogodišnji dubrovački ugostitelj Stjepan Perić. Često se znalo optužiti ugostitelje da su oni krivci. Su krivci, rekao bih, međutim, ovog časa ta teorija pada u vodu jer mi nismo radili niko cijelu zimu i sad vrlo malo i većina gostiteljskih lokala je ugradila mastolovce. Ne znam da li su to napravili i hoteli i kanalizacijski sustav je bio čišćen prije 1-2 dana, očito je to bio samo vox populi. Matušić je za kraj dodao kako očekuje cjelovito rješavanje ovog problema kroz aglomeraciju Dubrovnik. A postavlja se pitanje, kad se očekuje potpisivanje toliko dugo najavljivanog projekta? A prije nekoliko dana iz gradske uprave javili kako je izdana uporabna dozvola za novo uređenu ulicu Kardinala Stepinca. U međuvremenu se još uvijek čeka uporabna dozvola za pothodnik i lift na Ilinoj glavici. Tako se barem pretpostavlja jer iz gradske uprave na naše upite na ovu temu ne odgovaraju već više od mjesec dana.
Radovi na rekonstrukciji raskrižja na Ilinoj Glavici završili su prije nekoliko godina, no lift i pothodni, kao što smo do sad više puta izvještavali, i dalje nisu u funkciji. Iz gradske uprave nekoliko su puta istupali u javnosti s izjavama kako se polako raspetljava taj kompleksni problem. To su sad 4 spojena postupka, ishođenje izmjene, pa uporabna dozvola za cestu, pa ishođenje izmjene za pothodnik, pa uporabna za pothodnik i puštanje u pogon, ali i sve ovo navedeno je uvijek puno brže od rješavanja imovinsko-pravnih odnosa koji se evo od nekakvih 2 godine od kad smo mi tu. S obzirom na količinu posla, rekli su kako bi se uporabna dozvola mogla izdati u prvom dijelu ove godine. Projekti su predani na ishođenje izmjene građevinske dozvole, tako da po ishođenju građevinske dozvole tek onda možemo pristupiti tehničkom prijemu, dakle utvrđivanju stvarnog stanja na terenu, i posljedica tehničkog prijema je naravno uporabna dozvola. Prvo treba reći da se Ilina Glavica radila apsolutno bez ikakve građevinske dozvole, što moram reći ni ja u samom startu nisam znao, tek smo to na kraju doznali i sad idemo u ishođenje uporabne dozvole. Za takav proces će nam trebati otprilike nekih maksimalno mjesec dana. A još uvijek naravno nismo završili navedeni proces, ne zato što nismo željeli, spriječila nas je i ova korona ugroza i sve ono što se događalo. Nadamo se da ćemo u vrlo skorim vremenima moći obavijestiti javnost da smo riješili i to pitanje. Rekli ste skoro vrijeme, govorimo li o tjednima, danima, mjesecima? O tjednima. Za izdavanje uporabne dozvole nadležan je Upravni odjel za izgradnju i upravljanje projektima na čelu sa Srđanom Todorovskim. Upit smo gradskoj upravi poslali 2. srpnja, ponovili ga 20. u mjesecu kako bismo doznali je li u međuvremenu uporabna dozvola izdana, no do danas nismo dobili odgovor. Ukoliko je dokumentacija uredna, kao što je za naše kamere potvrdila zamjenica gradonačelnika, postavlja se pitanje gdje je zapelo. Izgovor bi se mogao pronaći u širenju koronavirusa koji je pojedine projekte usporio, no u isto vrijeme uporabna dozvola za ulicu Kardinala Stepinca izdana je vrlo brzo po završetku radova. Po čemu su onda ovi projekti različiti i zašto se ista dozvola izdaje za jedan, a za drugi projekt ne? Više pitanja koja ćemo nastaviti postavljati u nadi kako će nadležni naći vremena i dati tražene odgovore javnosti koja mjesecima čeka na njih. Kupnja nekretnine u Dubrovniku je već dugi niz godina iznimno skupa investicija, a brojne mlade obitelji mogu samo sanjati o kupnji kuće ili pak stana. Uz to, kriza je dodatno pooštrila kriterije banaka po pitanju kreditnih zaduživanja. Provjerili smo jesu li cijene pale i što možemo očekivati već od ove jeseni. Stanje na tržištu nekretnina i nije se bitno promijenilo. Banke i dalje postavljaju sve strože uvjete za dobivanje kredita, a najčešći kupci su i dalje pomorci. Provjerili smo hoće li situacija biti povoljnija na jesen i kada je najbolje vrijeme za kupnju nekretnine. Od sredine ožujka cijene nekretnina su u blagom padu. Stranke potražuju nekretnine manje kvadrature. Kupci su uglavnom mlađe dubrovačke obitelji kojima je cijena prihvatljiva i koji mogu izdvojiti taj novac, kao i jeli, malo bogatija klijentela tipa pomorci i ljudi kojima je isplatnije uložiti u nekretninu nego držati novac na štednji na banci. Prosječna cijena kvadrata u Dubrovniku je od 3,5 do 4 tisuće eura. Vlasnik Agencije za nekretnine Davorin Krešić ne skriva kako stanje na tržištu u najmanju ruku nije dobro. Interes postoji, no izostaje sama realizacija. Pa mislim da još uvijek svi skupa mi držimo u nekom neznanju i iščekivanju, kako u našem poslu, tako općenito u Hrvatskoj. Ne znamo praktički se još nalaziti u ovome svemu. Svi nešto očekivamo još od ove sezone koja malte ne gotova, prošla. Svi očekivamo da ćemo sa svojim apartmanima još uspjeti uprihodovati nešto od iznajmljivanja. Teško je prognozirati što očekivati od jeseni, no izvjesno je kako će doći do određenog pada cijena. Kao jednu od glavnih prepreka pri realizaciji kupnje i Bošković i Krešić navode banke. Usudio bih se reći da su banke jedan od faktora koji djeluje na kupnju nekretnine. Dakle, što se tiče kreditiranja, banke su uglavnom vezane za reprogram postojećih kredita i moratorije kredita. Ne idu baš, kako reći, nizlaku kupcima što se tiče davanja kredita. Banke su, vam reći, malo sada postrožile svoje. Nisu oni, vam reći, službeno prestali davati kredite, ali su postrožili svoje uvjete, ali samim time, kako su oni postrožili svoje uvjete, i ljudi su prestali biti kreditno sposobni za realizaciju, ali svi imaju manja primanja i sve.
U situaciju koje tržištem diktira epidemiološka situacija postoji interes stranih kupaca. No upitno je koliko pregovora će rezultirati finalnom realizacijom kao i kolike će biti mogućnosti lokalnog stanovništva u kojem je prosječna obitelj i dalje u nepovoljnoj situaciji za kupnju. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste Tjednik. Ugodan nastavak nedjelje uz program Dubrovačke televizije.